Dobar dan otočanke, dobar dan otočani i dobar dan svima onima koji se tako osjećaju, koji su na našem otoku od Luna do Fortice, a i svima onima koji nas slušaju putem live streaminga diljem Hrvatske, diljem svijeta. I naš gost u ovome trenutku sada je u našem studiju gospodin Ivan Dabo, gradonačelnik grada Novalje, kandidat na listi Hrvatske demokratske zajednice za 7. izbornu jedinicu za Hrvatski sabor. Jučerašnji dan sigurno je bio za mnoge napet, zanimljiv, neki zadovoljni, neki nisu. U svakom slučaju pratilo se događanja oko izbora. I sad, naravno, znamo mnogo, možda ne sve. Gospodine Dabo, kako vi najprije dobar dan. Dobar dan vama i svim slušateljima Radio Paga. Kako ocjenjujete, ajmo onako općenito najprije u par rečenica, postignuće Hrvatske demokratske zajednice na razini države, a posebno u ovoj 7. izbornoj jedinici gdje ste vi bili osobno angažirani? Pa vidite, moram biti stvarno iskren. Očekivao sam možda par mandata više kada je u pitanju kompletni rezultati na razini Hrvatske. Međutim, veliki je fenomen po treći puta zadobiti veliko povjerenje. To u hrvatskoj politici u moderno doba od 90. pa nadalje se ne pamti i nije pojmljivo. I zato, pored svih postignuća koje smo uporno naglašavali, za mene je ovo jako dobar rezultat i vjerujem da ćemo sa raznim dogovorima, razgovorima uspjeti oformiti treću vladu Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa Andrijom Plenkovićem. Kada je u pitanju moje zadovoljstvo na lokalnoj razini, rekli smo već, najprije bih zahvalio Radio Pagu na praćenju moje izborne kampanje i najavi moje izborne kampanje i prezentacije mog programa i ovo je sad isto pozivu da se i zahvalim biračima, što ću napraviti na kraju. Govori o velikom području, govori o ključu na koji su tvorba bila davanja kandidata. Ličko-senjskoj županiji pripalo je da ima 2 kandidata od 14. Jedan je bio župan Ličko-senjski Ernest Petri na 5. mjestu, ja sam bio na 14. mjestu liste Hrvatske demokratske zajednice. Nisam smatrao to hendikepom, nego dapače smatrao sam da je to jedna snaga kvalitete koja može biti potisak za sve ove ispred da napravimo bolji i dobar rezultat. Znate i sami da je neobičajno bio radni dan, očekivali smo da će biti slabija izlaznost, međutim što se je pokazalo na razini Hrvatske, to se i kod nas pokazalo da je razina izlaznosti bila jako velika, da je bila skoro identična ili malo manja izborima za lokalnu samoupravu, a znate da imamo više kandidata, da imamo 13 vijećnika plus gradonačelnik i da imamo više angažiranih koji igraju tu utakmicu. Ovako je to svedeno na listu, na pojedinca i slično. Kada je u pitanju rezultat koji smo polučili kao Hrvatska demokratska zajednica, jako sam zadovoljan u odnosu, kad je u pitanju sama Novalja, u odnosu na 2020. kad smo imali 100-tinjak birača više, na ovu sada situaciju, tad smo imali 712 potporavajućih glasova za HDZ, a danas 4 godine poslije imamo 1170 glasova, što govori o velikom rezultatu, što govori o tome da smo preko 500 novih glasova dobili i na taj način potvrdili stanje Hrvatske demokratske zajednice i raspoloživost birača na području našega grada, što je jako dobra uvertira za izbore za Europski parlament, za izbore za predsjednika države i za izbore za godinu dana za lokalnu samoupravu. Ali nije to samo bio efekat u Novalji. Dogodio se veliki efekat u Pagu. Ali upravo to, gospodine Dabo, neću vas prekidati, misao vašu. Ali dogodilo se nešto strašno zanimljivo.
vi ste dobili i veliki broj preferencijalnih glasova, što je malo ko u Pagu, čak i oni političkih iskusnih rekli, ma oče, mi ćemo njega podržati, ali, međutim ne mali. Dobili ste veliki broj. Vidite, ja sam na razini naše županije Ličko-senjske rekao otvoreno i bacio rukavicu izazova da ja ne predstavljam samo Novalju. Kad je bilo pitanje odmjeravanja broja glasača između Senja i Novalje, oni su govorili da imaju 5000 glasača. Ja sam stalno uvjeravao odgovorne ljude koji su odlučivali o kandidaturama da ja predstavljam jedinstveni otok Pag gdje imamo 7500 glasača, to je više nego što ima grad Senj. I vjeroval sam da svojim programom kojeg sam uskladio sa pojedinim čelnim ljudima jedinice lokalne samouprave i sa predsjednicima također isto tih jedinica Hrvatske demokratske zajednice, znao sam da sam prepoznatljiv, znao sam da se moram fokusirati i njihove programe koji su skroz realni, koji već imaju utemeljenje u raznim ministarstvima, sam prigrlio i založio se za to. I zato me ne čudi fenomenalan rezultat Hrvatske demokratske zajednice u Pagu, skoro 45%, od toga ja dobivam najviše preferencijalnih glasova, skoro 30%, 29, nešto, nositelj liste Tomu Medved 22% i ministrica turizma koja je posjetila Pag dobila je 10%. Takav sličan odraz se dogodili u Povljani, isto HDZ 44% i otprilike ovaj isti odnos ja preferencionalno sam dominantan. I kada je u pitanju Kolan i u Pagu znamo da je bio i kandidat SDP-a, tako da je još više značajka mog dobrog rezultata i prepoznavanja mene kao otočnog kandidata koji će imati tu širinu zastupljenosti naših građana, naših otočana. A kada u pitanju Kolan, tu smo imali također isto direktnog rivala ispred Mosta koji je bio na visokoj 3. poziciji i ako u jednom Kolanu isto dobijemo 44%, Hrvatska demokratska zajednica 125, SDP 105 i nositelj aktualni načelnik Kolana liste Mosta 80 i nešto ili 90-ak, govori stvarno o snažnoj Hrvatskoj demokratskoj zajednici na području cijelog otoka, govori o mom pogonjenom programu, govori o mojoj prepoznatljivosti i ljudi su očito shvatili da ako imaju vatrenog, kvalitetnog zagovornika otočnih programa, da na to moraju ciljati i da ćemo realizirati naša ne obećanja, nego naše ideje, naše projekte. Ali mora biti, siguran sam, obzirom da ste vi dugo u politici, prošli ste svega i svačega, i dobrih i loših stvari, i pohvala i osuda i svega je tu bilo, a jedno je sigurno, u Pagu će svi reći na cijelom otoku, Ivan Dabo kad nešto kaže, tako će biti. Znači, očito vam veliki dio ljudi vjeruje koliko je vama osobno, nakon svega što ste prošli u životu, ipak ovo nešto kao velika pohvala. Recimo tako. Vidite, koliko doživljavate onako intimno? Pa reću vam, ova vaša konstatacija dosta je analitička u samom postavljanju pitanja. Bilo je faza, bilo je različitih promišljanja, bilo je ocjenjivanja, bilo je paušalnih, međutim, reći vam otvoreno, nikad na to nisam se obazirao, niti me je to ikada smetalo ili skretalo sa određenih pravaca, usmjerenja i ciljeva koje sam imao. I sad kad govorite o ovom bitnome, što bi znači? Pa ja sam... Onako osobno, privatno. Ja sam 2013. godine definitivno mislio reći politici zbogom, jer sam se ostvario u 20 godina vođenje grada Novalje. Jedan period života stvarno sam živio kvalitetno, opušteno, baveći se gospodarstvom i nekim van političkim stvarima, ali kad sam osjetio potrebu iz moje stranke da se ponovno vratim, tad sam rekao idem do kraja i slično. I ovo za mene je jedna velika
moralna najprije satisfakcija, jedna zadovoljština, jer nije bilo lako 2013. godine prekinuti sa ulogom gradonačelnika. To mi je bilo najlakše. Ljudi vas hoće ili neće. Ali mi je bilo teško unutar moje stranke da su se odrekli tih 20 godina mog kvalitetnog djelovanja, mog jasnog timbra i pečata u razvoju grada Novalje. I to me boljelo kod stranačkog čovjeka. Ali poziv kasnije nije bio više sad hoću neću, nego svjestan trenutka i značenja. Da se moram uključiti, urodile ovim plodom i zato nada sve ovo prethodno dao bi za ove dane koji mi se događaju danas. Jer to je potvrda da ljudi me nisu zaboravili, da su ljudi svjesni mojih kvaliteta, a to povjerenje koje sam dobio na otoku Pagu razbija neku priču o meni ko nekom lokalisti, ko nekom čovjeku koji dijeli. Ja nisam taj, ja sam uvijek samo za nadmetanje, za utakmicu fair, korektnu, a sad ako se nađem, a vjerojatno ću se naći, jer tako sve izgleda, da ću ući u Hrvatski sabor, jednako ću od Luna do Fortice zastupati interese naših otočana. Također proširio sam i svoje djelovanje na sjeverni dio županije Zadarske, pa eto vidite, ako u jednom Obrovcu imam parametre, pokazatelje da 220 ljudi da meni preferencijalni glas, onda to govori o sredinama koje sam posjetil, sredinama koje me znaju ili koji su osjetile u samim izlaganjima i predizbornoj kampanji efekte čovjeka i mogućnosti koje se mogu realizirati. Sjajno, dakle to je ipak i vama sigurno, dakle kao što ste rekli, i velika pohvala i zadovoljstvo. Međutim, ja ipak mislim da postoji jedna osoba koja pored vas baš nije jako zadovoljna ako uđete u sabor. Možda supruga kaže neće ga više biti doma. Pa vidite, pored... Malo šale na kraju, naravno. Ne, možemo slobodno odgovarati. Sinoć, pored angažiranosti moje 3 sina i 2 nevjeste u različitim svojstvima, moja žena je čuvarica naše obitelji. Čuvala je naše 3 unučadi, strpljiva, čekala je, bila informirana, podmeće ona leđa, sigurno da moja nenazočnost u porodici stavila je na nju veliki teret. Ali takvu osobu treba poželjeti, s takvom osobom bitno je i zadovoljstvo i sreća da ste se u jednom životnom trenutku našli na istom putu i da vam nije otegotna okolnost nego velika potpora i slično. Potpora obitelji je sigurno jako bitna, je tako? Je, jako, i reći vam otvoreno, znaju me etiketiran svakakvim, nadasve sam ponosan da je ona Paškinja, da imam uporište u Pagu, da sam prepoznatljiv ne samo kroz rodbinu, ne samo kroz generacijski krug ljudi koje znam, nego općenito mislim da smo definitivno na otoku zakopali lokalizam i da danas otok Pag funkcionira, izdignuo se, nije više toliko opterećen raznim prijeporima, nego svjesni smo toga da smo na istom otoku, da imamo iste probleme, da baštinimo istu sudbinu, mentalni sklop nam je jedinstven i nema drugo nego tako objedinjeni oko zajedničkih ciljeva polučimo jedno jedinstvo i da iz njega proizlazi dobrobit za otok Pag. Da, naravno, to je zapravo ono što pokazuje i ove nova pokoljenja i Novaljaca, Novaljki, Pažana, Paškinja, koji se druže vrlo intenzivno. Biće to sigurno, ko zna, možda bude i novi brakova, ali vrlo se intenzivno druže, dobro se slažu i recimo gledajući ih nisam primijetio da tu postoji prijepori nekakvi ili bilo što. Jednostavno ponašaju se kao normalni mladi ljudi. Pa vidite, na otoku nema granica, administrativno ustroj nije nikakav problem. Ja vam danas neću govoriti jer to bi ispalo da sam s nečim opterećen. Danas u poslovnom poduzetničkom inkubatoru Reganu Novalji ima 3 ljudi koji su svoje sjedište našli u Novalji u tom inkubatoru. Imate javnog bilježnika za Novalju gdje 2 mladih ljudi iz Paga
to obnašaju. Imate također u gradskoj upravi, imate u državnoj upravi ljudi koji su iz Paga, koji dolaze, rade. Ima u komunalnoj tvrtki Arburoža. Nema razlike. Mi smo otvorena sredina, prihvaćamo stručnost, prihvaćamo privrženost radu i nema prijepora i nema razloga da bimo se dijelili. Svi su dobro došli koji imaju svoju stručnost i koji žele raditi. Naravno, i to je ono što je najpozitivnije, dakle, normalni odnosi. Naravno, ne moramo svi jednako misliti, ti se to može, ali imati jedan zajednički cilj, to je divota, ići naprijed u bolju budućnost, tako? Da. To bi trebalo biti krajnji cilj. Definitivno. Krajnji cilj je jedno blagostanje, tako, jedni relaksirajući odnosi, neopterećenost predrasudima. Mislim da su se u međuvremenu izmijenile, da je došlo do change generacija i da mladi ljudi nemaju nikakvih opterećenja, da su neke stvari stvarno zauvijek ostali iza nas. Evo, gospodine Dabo, na kraju smo našeg razgovora, naravno, volio bi još dugo pričati s vama jer imamo o čemu, ali sad su nam vijesti za minutu i pol. Dakle, puno hvala na dolasku u studio Radio Paga. Čestitke na vašem velikom uspjehu, već ovo je veliki uspjeh, pogotovo će biti ako sve bude, naravno, kako ste rekli, onako kako se u Hrvatskoj demokratskoj zajednici predviđa, formiranje vlade i vaš odlazak u Sabor. Dakle, to će onda biti posebna čestitka, nadamo se onda daljnjem uspješnom političkom vašem djelovanju. Evo, ja isto vjerujem, nadam se, nikad dok se nešto ne dogodi ne treba reći hop, ali u to sam duboko uvjeren. I ovu priliku zahvaljujem još vama jednom na velikoj potpori i na velikoj mogućnosti prezentiranja ne sebe, nego mojih projekata i mojih ideja. Zahvalim bi čelnim ljudima jedinica lokalne samouprave koje su me podržali na otoku, također isto kolegama iz političke stranke Hrvatske demokratske zajednice koje su stali iza mene, a nadasve zahvaljujem svim građanima, svim biračima cijelog otoka i cijele 7. izborne jedinice koji su vjerovali u mene, koji su mi dali potporu i obećavam da ih neću iznevjeriti. Evo, gospodine Dabo, točno u zadnjim sekundama, hvala vam lijepa. Zahvaljujem vama, do drugog viđenja.